prvom gošćom smo u našem studiju. Naravno, znate da je ovo uživo. Razgovaramo s profesoricom, doktoricom Sanjom Knežević, pročelnicom odjela za kuratistiku našeg sveučilišta u Zadru. Dobro vam jutro i dobro vam došli. Hvala vam na pozivu, dobro jutro vama i gledateljima. Hvala lijepa i u našem njihovo ime, da tako kažem. Spomenimo se, znači, kroatistika, hrvatski jezik je zapravo bio jedan od, tada su to bile, čini mi se, i južnoslavenske književnosti još, davne 56. ako se ne varam, tako osnovan je kao jedan od tih osnovnih odsjeka tada, kako su tako se zvali odjeli, jeli, Filozofskog fakulteta u Zadru. Tako je, zadarska kroatistika uistinu ima prekrasnu i dugu tradiciju. I moram onako bez ikakve lažne skromnosti reći da uz zagrebački studij kroatistike naša u Zadarsku, Zadarska ima i najdulju tradiciju, a moram reći i najsveobuhvatniji program. I upravo zbog toga, kako ste i rekli, to je jedan od temeljnih studija tada osnovanog Filozofskog fakulteta u Zadru 56. godine. To nije bila nevažna činjenica za Zadar, ali još šire i za cijelu Hrvatsku i uopće za nacionalne filologije, ali da kako i sve druge strane, filologije, studij povijesti, filozofije i svega što je onda tada i nastalo u Zadru. I mi smo da kako na kroatistici još i osobitije ponosni, moram reći i to, jer je u osnivanju, u samoj ideji, inicijator osnivanja Filozofskog fakulteta u Zadru bio Miroslav Krleža. Točno, da nije njega ne bi danas ni sveučilišta možda bilo. A ono što je u tome i zanimljivo i važno, upravo ta vizija. Zadra kao sveučilišnog grada. I mislim da bi se evo nakon gotovo 70 godina i mi trebali malo više vratiti upravo toj vizionarskoj ideji. Ne, slažem se. Bez njega, kažem, Filozofski fakultet kao, možemo reći, jedan temelj svega toga i nadgradnja ovoga sada sveučilišta danas na kojeg možemo uistinu biti ponosni. I više struko, jer to je jedno prekrasno malo sveučilište u odnosu na ova svjetsko. Tako je. Pa i neka Hrvatska koja je, dakle, baština onaj stari dio sveučilišne strukture s fakultetima i to je naše bogatstvo jer smo malo integrirano sveučilište. Dakle, možemo reći malo po možda broju zaposlenika, broju studenata. Prekinut ću se na najljepšoj lokaciji na svijetu. To su svi ljubomorni na nas. Da. A s druge strane, ta integriranost nam je silna prednost i silno bogatstvo. I na nacionalnoj razini ja moram reći i van toga. Da, to sigurno. Da. 2018. djeluje odjel samostalno. Tako je. Dakle, kako ste i sami na početku spomenuli, od 56. godine odjel, današnji odjel za kroatistiku, mijenjao je nazive, mijenjao je eventualno i kako se mijenjao istroj tadašnjeg fakulteta, kasnije sveučilišta i da tako kažem i svoj status sastavnice, ali od 2018. godine, dakle, odjel za kroatistiku je samostalna sastavnica sveučilišta u Zadru. Od osnutka sveučilišta smo bili zajedno kao dva odsjeka sa odsjekom za rusistiku, ali evo od 2018. Jednostavno smo se dogovorom na neki način osamostalili kako bi zapravo imali i jedni i drugi i više prostora i za znanstveni napredak, ali i za stvaranje jednostavno jedne identitetske slike, da, i slavističke s jedne strane i kroatističke, da, kao nacionalne filologije. Naravno, spomenemo ovo i znači kako je studirati kroatistiku u današnje vrijeme. Slušajte, sad ja u tom smislu vam ne mogu biti najobjektivnija. Da, ste studentica više, jel? Ali ne samo zato. Na onom našem prvom susretu sa studentima, dakle uvijek brucošima, na početku kažem im i pozdravim ih s ovom rečenicom: upisali ste najljepši studij. Bravo. I to je doista, kažem, ne mogu biti potpuno objektivna, ali doista tako, jer ovisi 3 ili 5 godina, najčešće je to 5 godina, sve zajedno prije diplomski studij. To je jedno divno vrijeme koje studenti imaju priliku posvetiti se i čitanju, i istraživanju, i pisanju, i oslobađanju nekakvih vlastitih kreativnih ideja. I doista, kada ih poslije sretnemo u bilo kojim okolnostima, osjeti se da im je to bilo jedno predivno
doista, ono što se kaže, najljepše doba u životu. Da, to sigurno je prekrasno iskustvo. Hrvatska književnost je, hvala Bogu, bogata, jer hrvatski jezik treba čuvati. Govorimo ga u Saboru za razliku od prije, možemo reći kad se latinski morao govoriti, jel, do saksinskoga, kad se počeo govoriti hrvatski. Jel, nekad je latinski bio i na misama i sve, dok nije postao naš narodni jezik, nije hrvatski jezik ubačen unutra. I mnogi su nam ga htjeli preuzeti, no izborili smo se za njega, koji za hrvatsku državu, ja bih također rekao. Pa je, ali ta borba za jezik, ili čak i ne bih nazvala borba, nego gotovo jedno sveto čuvanje, traje i dulje. Dakle, traje od kad je pisane riječi, od kad je, ajmo reći, prve pisane baštine, a to je nešto na što doista možemo biti i moramo biti ponosni i što smo dobili u baštinu, što smo dobili na čuvanje. Da. Ovo što smo sad, nismo ni blizu onome što smo nekad bili. Točno, to mi se hvala složio. Mnogi od tih pisača, čak neki naši susjedi, dan danas svojataju, kao što je Gundulić, primjerice. Ili pa istina, Marulić, ali mislim da bi nama veći izazov trebao biti manje se baviti time što netko drugi radi, a više da se sami posvetimo svome poslu i čuvanju svoje baštine, da doista ne budemo nedostojni baštinici, nego oni koji su itekako svjesni bogatstva koje su dobili u nasljeđe i koje ih izgrađuje. Jer moram reći, to već nekako prelazi i u svojevrsnu komičnost. Evo, možda sam se malo i preslobodno izrazila, ali kada se govori strateški o našoj državi, a da ne govorimo o našem gradu i uopće području Primorja i Dalmacije, mi govorimo samo o turizmu. Da, nažalost. Kad bih ja sad preuzela ulogu novinara pa vas pitala, a kad vi negdje putujete ili kad naši gledatelji negdje putuju, gdje putuju? Putuju tamo gdje imaju što nešto i vidjeti. Tako je. Tamo gdje imaju nešto doživjeti, naučiti. A mi to imamo, a kao da se toga sve više sramimo umjesto da pokazujemo. Istina. I zašto bi to onda bilo u nekakvoj vezi sa studijem kroatistike ili uopće kroatistikom u Zadru? Jer je doista nama temeljni poziv čuvati pisanu riječ, čuvati pisanu građu i zapravo od malih nogu, jer mi obrazujemo buduće učitelje u školama, od malih nogu odgajati dakle, buduće ljude, nositelje ideje koje će biti samosvojni i doista suvereni građani svijeta. Po čemu? Po tome što su baštinici. Dakle, baštinici jedne neizmjerno bogate kulture. Točno, ja bih rekao da hrvatski narod nije loza bez korijena, kao što ovdje u našem zadarskom kraju. Tako je. Vratit ćemo se malo na sam studij. Nekad je to bio jednopredmetni studij, a danas je i jednopredmetni i dvopredmetni, što doprinosi, možemo reći, priljivu novih studenata, ja bih rekao. Pa sigurno. I to je ipak jedno i veliko bogatstvo. I po tome smo, moram reći, i različiti od svih drugih studija kroatistike u Hrvatskoj, kojih, moram reći, nije ih mali broj. Dakle, različiti smo po tome što doista uz Zagreb imamo najdulju tradiciju, najsveobuhvatniji program, ali i ta dva tipa studija, dakle jednopredmetni i dvopredmetni. S time da kada je riječ o dvopredmetnom studiju, tu je naše integrirano sveučilište u velikoj prednosti u odnosu na sve druge studije u Hrvatskoj, jer doista nudimo nevjerojatno bogatu lepezu kombinacija, dakle, studija, što budućim profesorima, nastavnicima ili studentima nudi neizmjernu mogućnost, dakle, širenja, mogućnosti i kasnije ne samo zapošljavanja, nego i vizija i kreativnosti i uopće ipak vjerujem da suvremeni svijet više traži kreativnost nego nekakvu samo potrošnju, tako da se tu, vjerujem, doista naši studenti ne samo nalaze, nego da time doista i profitiraju. Recimo, spomenut ću od onih nekakvih klasičnih kombinacija hrvatskoga jezika sa drugim stranim jezicima, odnosno stranim filologijama, poput anglistike, koje što je vrlo česta kombinacija talijanskog. To je nekada anglistika s talijanskim, recimo, su najpopularniji studiji tako bili je, nekada, ne znam, jesu još da, uvijek danas. Da, anglistika je uvijek to, i to će sigurno tako i ostati.
Ali recimo i sa studijima poput filozofije, povijesti umjetnosti, pedagogije ili ono što je recimo doista jedinstven slučaj u Hrvatskoj, kombinacija kroatistike i geografije. Da, točno. A u biti je potpuno usklađeno sa novim znanstvenim tendencijama. Tako da je, evo, u tom smislu smo, moram reći, i zadovoljni i ponosni, ali evo možda bi to trebalo i još malo više i osvijestiti na nacionalnoj razini da u Hrvatskoj postoji takva mogućnost studiranja. Kao što su tako i hvala vam na pozivu. Da. Da, hvala vam. Što se tiče iskustava studenata, recimo pri upisu tih dvopredmetnih studija, znači koje su najpopularnije primjerice kombinacije sa hrvatskim, spomenuli ste, znači kroatistiku i geografiju koja je također moguće, no vjerujem recimo psihologija, pedagogija da su ipak nekako bliže. Pa pedagogija najčešće. Pedagogija najčešće, evo barem u ovoj posljednjoj generaciji i dakle kombinacije s drugim stranim jezicima. Da. Recimo, vrlo je zanimljiva kombinacija sa španjolskim, na primjer. Da, također. Onda, to je relativno novo također. Tako je, da, i to je isto silno bogatstvo jer je uz Zagreb jedini. Spomenula sam već s anglistikom, nešto imamo i germanistike, italijanistike. To su sve prekrasne kombinacije koje onda studentima doista nude jedan komparativni uvid. Tako je, jezično, osviještenost i ono što je već, sad možemo one dvije, gotovo već i narodne izreke spomenuti. Dakle, s jedne strane učenje stranih jezika, jer doista stoji koliko jezika govori, toliko ljudi vrijedi. A s druge strane, isto tako nam već opće poznato je, dakle, dobro možeš naučiti strani jezik samo uz izvrsno poznavanje svoga. Točno to. Tako da. Jer ipak gramatika, leksika je naravno... Temelji su uvijek u materinskom jeziku. Da, točno tako. Da. Znači, sa ovim studijem smo spomenuli u kombinatorici, u dvopredmetnoj kombinatorici, lakše je pronaći posao na tržištu rada. Nekad je to bilo kroatistika, možete raditi kao profesor. To danas više nije istina zapravo. Pa da, mislim, u prvom redu naš je program takav i tendencija je takva da smo mi nastavnički studij. Znači, u prvom redu obrazujemo buduće nastavnike i učitelje hrvatskog jezika i književnosti. Dakako, ako je dvopredmetni studij, onda i s nekim u drugoj kombinaciji. Međutim, suvremeno doba je otvorilo prostor novih kreativnih industrija u kojem imamo i velike uloge i u izdavaštvu i u dakle i u tim dijelovima uredništva i u medijima i u, dakle, jednostavno i nekim doista novim događajima na tržištu, da ih tako nazovem, koji su vezani uz kulturu, i tu dakako da naši studenti imaju itekako prostora i za zaposliti se i za pridonijeti. Da, jer oni doista dolaze nakon 5 godina itekako osposobljeni ući u moram reći, tu borbu na tržištu, ali u kojoj je, dakle, temelj kultura. Da, jasno. Spomenuo bih i u našem razgovoru prije, nego što smo počeli imitirati, važnost, znači, profesora, učitelja hrvatskog jezika i u osnovnim školama i u srednjim školama, koji zapravo razvijaju ljubav nekih učenika prema jeziku i prema književnosti hrvatskoj, naravno. Da, ja se sjećam kada sam radila jedno kratko vrijeme u školi, kao učiteljica hrvatskog jezika, to je doista jedno nevjerojatno iskustvo. Jer ipak, i ja vjerujem da će se na tome još raditi, satnica hrvatskog jezika u školama je ipak najobimnija, a trebala bi i još rasti. I s obzirom da ste vi svaki dan s djecom, vi ih u svakom trenutku poučavate i nastojete oblikovati. Ono što je u temeljima našeg poziva, to je zapravo humanizam. Da. I kada vi stvarate čovjeka odgojno kroz književne tekstove, kroz, kako ste spomenuli, odnos prema jeziku, kroz taj razvijanje i ljubavi i poštovanja prema jeziku, sutra se taj sadašnji učenik, a budući čovjek, može baviti kojim god želi zanimanjem. Ali zauvijek će ostati ta svijest o poštovanju prema jeziku i, moram reći, poštovanju i prema književnosti, književnoj riječi. Toga nam, čini mi se, u suvremeno doba
možda malo i nedostaje. Ne volimo uzimati poziciju mladi su ovakvi, mladi su onakvi. Jasno. Jer su mladi naši. Mladi su mladi. Mladi su mladi, mladi su naši. I na nama je da, s njim, da im mi pružimo. Mladi uzimaju ono što im mi dajemo. Tako, odnosno to, naša generacija ili starijih. Prema tome, sama pozicija profesora i učitelja hrvatskog jezika u onom dijelu za kojim svi sve više patimo u školama, a to je odgojni dio, je jednostavno nezamjenjiva. Mm-hmm. Nezamjenjiva. Mm-hmm. Tako da, to je, evo, znam nekad i u razgovoru sa studentima to malo možda posvijestiti. Možda smo najosjetljiviji kad trebamo otići liječniku ili ako trebamo otići u bolnicu. I sad može vas pregledati ili liječiti ne znam, stručnjak najviše razine znanja, sposobnosti ili slično. Ali ako taj liječnik nema onu humanu crtu u sebi da vas tretira kao čovjeka, uzalud mu to znanje. Mm-hmm. Mislim, možda vam može spasiti život, da. Ali vi nikad niste sigurni, vi se ne osjećate kao čovjek. Da, ne osjećate se ugodno. Je, da, tako. Kao čovjek, dostojanstveno. Da. Dostojanstveno. I zato, evo, možda je to jedan banalni primjer, i može se ljudima može učiniti kakve veze ima učitelj hrvatskog jezika tu, ima jako velike, da tako kažem, veze, jer on doista generacije i generacije oblikuje kao buduće humaniste. I evo i sama sam upoznala i kroz život i kroz nekakvo i radno iskustvo ljude koji se bave potpuno drugim strukama, ali koji s velikom ljubavlju i velikim poštovanjem se sjećaju svojih učitelja baš hrvatskog jezika. Točno, tako je. Mnogih su od njih, znači, djelovali na tu djecu, jel, današnje studente, možda da zavole, znači, hrvatski jezik i književnost. Pa većina naših studenata je zapravo i upisala studij upravo ponukani svojim profesorima. Jer su njihovi profesori na njih ostavili takav dojam da se i oni žele time baviti. Bravo. U životu. Eto, znači, to je izuzetno važno zanimanje. To je nešto što je neprocjenjivo zapravo. Jer naš posao ne garantira ugodan i lagodan život u materijalnom smislu. Ali je to jednostavno taj odnos učitelj-učenik ili profesor-student, to je jedno neprocjenjivo iskustvo. No, vratit ćemo se malo i na pravi studij kroatistike. Imate razvijenu mrežu mobilnosti i suradnju, znači, međunarodnu. Tako, ja bih se najprije zadržala ono što se kaže kod kuće. Dakle, na našem studiju, i osobito jednopredmetnom, imamo i dva lektorata, znači slovenski i češki. A to znači da naši studenti kao izborne predmete mogu učiti slovenski i češki jezik, što isto tako moram reći da je, kako bih rekla, veliki doprinos samo studiju, ne iz onog samo stručnog aspekta širenja poznavanja, dakle, slavenskih filologija, nego i jednostavno, opet ću spomenuti, šire mogućnosti tržišta rada sutra. Zasigurno. S druge strane, što se tiče mobilnosti, imamo dosta razvijenu mrežu i osobito dobru suradnju s poljskim fakultetima i sveučilištima. Recimo, naši studenti i profesori vrlo često odlaze na dakle, Erasmus mobilnost na Šlesko sveučilište u Katovicama ili na Jagellonsko sveučilište u Krakovu. S ovim posljednjim sveučilištem ostvarili smo jednu prekrasnu i znanstvenu suradnju, ne samo u smislu razmjene studenata i međusobnih odlazaka, znači, i dolazaka profesora. Znači, slavistika u pravom smislu riječi, jel? Da, ali moram vam reći da Poljska uz Hrvatsku ima najsnažniju kroatistiku. I sad zamislite ovu informaciju, da Krakov danas ima jednak broj upisanih brucoša na kroatistiku kao i mi u Zadru. Nevjerojatno. Dobro, to je, moram reći, milijunski grad. Jasno, za svaku pohvalu. Tako je, da. Da, tako da, evo, recimo, s Poljacima doista imamo prekrasnu suradnju i to je također jedna vrlo bogata kultura i potičemo studente da odlaze. Isto tako, jedno vrijeme se dosta išlo u Graz, u Austriju,
Naši profesori odlaze i u druge zemlje, recimo i u Rim. U Rimu je nedavno jedan kolega bio, ali odlaze i u, dakle, ajmo reći, ove susjedne jugoistočne zemlje, jugoistočne Europe. Imali smo jednu zanimljivu čak i suradnju s Tiranom u Albaniji i tako. Tako, u svakom pogledu moram reći, otvoreni smo za suradnju i ono što je kući kroatistika i nacionalni studij doista izvan Hrvatske, evo, nastojimo međusobno osnaživati uopće i slavistiku i filologiju. Jasne. Jer evo, doba u kojem živimo nije naklonjeno humanistici. Da, to točno tako, nažalost. Da. Znači, vrijedi za profesore izuzetno dobra ta suradnja. A što ona zapravo znači za studente? Studente pokušavamo ohrabriti na odlazak. Jednostavnom rečenicom, vi ste naši veleposlanici, vi ste naši ambasadori. Dosta je dugo vremena trajala jedna zadrška u odlascima na, recimo, u Erasmus mobilnost na studije gdje je onaj takozvani BHSC i slično. Dakle, bosanski, hrvatski, srpski, crnogorski, da, dakle, to su takva nekakva mješavina lektorata. Ali onda smo pokušali pristupiti im na ovaj način. Vi kao studenti hrvatskog jezika i književnosti najbolje ćete svojim kolegama objasniti što jest, a što nije hrvatski jezik i najbolje ćete zapravo vi iz te perspektive vidjeti na čemu se treba raditi. Eto, tako da svaki odlazak, svako upoznavanje, doticaj s drugim načinom studiranja ili drugom kulturom, to je jedno neizmjerno bogatstvo. I možda danas studenti nisu toliko nesvjesni koliko je važno putovati, jer nam je to postalo uobičajeno i mislimo zauvijek će se to tako moći. Međutim, godine brzo prođu pa se počne raditi slično. A ovo im je sad doista trenutak kada si to mogu priuštiti i to je na obostrano, doista na obostrano zadovoljstvo. I zna se dogoditi, recimo, da se studentima izvana toliko svidi da i ostanu kod nas. Imali smo... Evo, baš prije 2 godine jednu studenticu iz Katovice, ona je doista se na kraju preselila u Zadar i u Hrvatsku. Eto, ili kolegicu koja je bila iz Slovačke prošle godine, ona bi se opet pokušala vratiti. Ali onda i oni takvu, ajmo reći, tu lijepu vijest i lijepo iskustvo iz Zadra prenesu svojim kolegama, svojim profesorima. I to je kad se jednom otvore vrata, da, i da, to je... Ne zatvaraju se tako više. Je, i to je tako jedan je, rast sveučilišta zapravo. Tako je, istina. Da, istina, istina, jer koliko god je naša kultura bogata i moramo biti na nju ponosni i nismo dovoljno u tom smislu doista osviješteni, s druge strane, ne smijemo biti arogantni. Nikako. Moraš biti svjestan koliko je to jezik malog govornog područja i koliko je dragocjen svaki onaj student, svaka osoba koja izvana dođe sa interesom da ga i nauči i da zapravo nešto nauči o toj kulturi i književnosti. U okviru ove međunarodne razmjene, da tako kažem, spomenuo bi školu hrvatskog jezika koju također organizirate pod lijepim imenom Zoranićeva Arkadija. Da. Već vam sam naziv škola asocira, pokrenulo je 2008. godine profesorica Divna Mrdež Antonina. Za starije hrvatske književnosti. Ja moram reći da sam se tek zaposlila na sveučilištu i nekako smo zajedno u toj ideji svi tada na odsjeku bili da to doista bude jedan brend upravo baštine. Dakle, škola traje od 2008. godine. U koroni smo napravili jednu pauzu i ove godine se vraćamo. Možda u nešto malo drugčijem obliku nego do sada. I to je doista isto tako jedno nevjerojatno lijepo iskustvo upravo zbog te raznolikosti polaznika koji nam dolaze. Imali smo i situacije da nam dolaze i profesori koji su možda prije 30-ak godina bili na onoj staroj, dakle, slavističkoj školi na tadašnjem filozofskom fakultetu, pa se
pa su se rado vratili, mm-hmm. ili bi onda oni preporučili svojim studentima. Jasno. Onda smo imali polaznike iz diplomacije, iz, doista, ili samo onih recimo nekih koji su htjeli malo naučiti hrvatski jezik jer im se u Hrvatskoj jako svidjelo. Da ne govorim o dijaspori i slično. Tako da to je isto jedno doista i za sam odjel i za polaznike prekrasno, prekrasno iskustvo. Što se s tim polaznicima naknadno događa, znači kad završe tu školu jezika? Pa vrlo često se javljaju svojim profesorima. Danas, odnosno već zadnjih nekoliko godina, školu vode naše dvije kolegice, profesorice s jezikoslovlja, kolegice Marijana Bašić i Sanja Baričević, i vrlo često svjedoče upravo tim pozitivnim iskustvima, dakle da im se polaznici jave, dakle dobiju doista tu jednu krasnu povratnu informaciju, ali kao i mobilnost preporuka se širi vrlo brzo. Tako je, a najbolja je usmena preporuka. Da, ja, da. Još kad se prikaže slika našeg sveučilišta, pa, ja bih rekao na toj lokaciji, znam, u svečanoj dvorani kad su neka zbivanja, pa kad izađu vani na ovaj mali balkon, ovako oči znaju biti, rašire se jednostavno zemljice. Ne, vrlo često, vrlo često nas upravo gostujući profesori pitaju, pa kako vi ovdje uopće možete raditi? Da, kako da. Studenti uopće mogu učiti? Da. Još bih spomenuo, naravno, i publikacije. Evo, prikazat ćemo jednu prekrasno ovdje, znači 60 godina Zadarskog odsjeka, još uvijek je staro ime je tu, za hrvatski jezik i književnost. Jel? Ovo je samo jedna od publikacija bogatih koje je vaš odjel, zapravo odjel za kroatistiku. Je, s obzirom ipak na tu doista dugu tradiciju i da smo uvijek i dosta kadrovski jaki, na sveučilištu mislim da je naš odjel doista jedan od plodnih što se tiče dakle znanstvene produkcije. Evo, uz monografiju koju je uredila profesorica Helena Peričić, posvećena je dakle 60. godišnjici odsjeka. Bliži nam se već i 70. Da, da. Ali ovo je doista jedan reprezentativni primjer, dakle, fantastično izgleda. Aktivnosti, djelovanja profesora, njihovih uloga, dakle, velikih imena koja su velikih prošla, i doista velikih imena. Profesorica Nevenka Brozović, da, nevjerojatnih autoriteta. Profesor Lisac, primjerice, koji su fantastični bili, jeli, znači i učitelji, tako bih rekao, profesori, predavači, znači. Tako je, tako je. To je doista naše bogatstvo, moram reći, i jedan dug i zalog za budućnost da ih nasljedujemo. Ali evo, spomenula bih još da doista u tom jednom timskom radu dosta se radi. Evo, ja sam vam samo donijela malo materijala dakle, koji se odnose na znanstvene skupove. Mila Slovenka, Jurija tako Baraković. Tako je, to je, Jure, to je dakle bio skup o Juriju Barakoviću, profesorica Divna Mrdež Antonine, urednica zbornika. Ove primjerice... Evo, uzmete malo, prikažite. Da, evo, ovo je naš zbornik Zadarskih filoloških dana, sada najsvježiji izašao. U međuvremenu smo imali još dva skupa filoloških dana. To je zanimljivo jer taj skup radimo zajedno s Odsjekom za rusistiku. A okupljamo u prosjeku, dakle, bijenalan je skup, u svake dvije godine nam dolazi najmanje 50 sudionika i to krasno. Velik broj, moram reći, iz inozemstva. Bravo. I svi se rado vraćaju. Da. Znači, ove godine je bilo točno 20 godina Zadarskih filoloških dana, to već nešto govori. Dakle, takav jedan kontinuitet doista jamči jednu znanstvenu ozbiljnost. 2018. imali smo i skup posvećen Ivi Brešanu. Prošle godine je bio drugi po redu. Znači, imamo prvi Brešanov svibanj, sada već i drugi Brešanov svibanj. Inicijatorica prvog skupa je bila profesorica Helena Peričić. Nastavile su sada dalje kolegice Miranda Levanat Peričić i Ana Gospić Županović. I to je isto tako, je doista jedan, moram reći, znanstveni događaj. Da. Na nacionalnoj razini i šire. Prošle godine u svibnju bio je skup s kojim se između ostalog dogodila jedna divna suradnja sa Šibenikom. Tako da je skup organiziran dakle, zajedno naš odjel za kroatistiku i Hrvatsko narodno kazalište u Šibeniku. Krasno. I to je doista nešto što je bilo toliko lijepo i za sudionike i za nas kao organizatore,
ali moram reći i za jednu svijest o nacionalnoj kulturi u cjelini, da se ne dijelimo po sredinama i po gradovima, nego da nam je to zajednička baština. Evo, a kad je obrešano riječ, da, on onako pravi naš mediteranac. Da, dakle, ako mu je negdje mjesto, moram reći, kod nas je. I evo, recimo, ovo je bilo knjižica sažetaka sa znanstvenog skupa. To je bio prvi po redu koji smo organizirali zajedno sa Institutom za slavensku filologiju Jagelonskog sveučilišta u Krakovu. A prošle godine, na jesen, u listopadu, znači 23. Drugi po redu skup bio je, ali u Krakovu. I to s divnom temom Anžuvinci. Pa smo onda, dakle, to malo proširili, ne samo kao kroatističku temu, nego da pače i naši povjesničari su sudjelovali i doista jedan vrlo respektabilan broj međunarodnih znanstvenika. To, eto, a za dvije godine se onda opet vidimo u Zadru. Da, bravo. ja se iskreno nadam u toj, dakle, poljsko-hrvatskoj kombinaciji. Odlično, kažem. Još bih spomenuo, naravno, nešto što dolazi u ožujku, a to su dani kroatistike. Da, to su naši tradicionalni dani kroatistike. Njih redovito vežemo uz dane hrvatskoga jezika. Dakle, dani hrvatskoga jezika održavaju se na nacionalnoj razini, dakle u svim obrazovnim i kulturnim institucijama, kao spomene na, dakle, objavljivanje deklaracije o nazivu i položaju hrvatskog književnog jezika. Naši dani kroatistike su, ja bih rekla, jedna popularna i stručna manifestacija. Traju otprilike od 7 do 10 dana, ovisi o bogatstvu programa. I taj program je često vrlo, vrlo raznolik. Dakle, od studentskih radionica u osnovnim i srednjim školama, predavanja naših profesora, bilo u knjižnicama, školama ili slično, do recimo vrlo posjećenih okruglih stolova s uvijek aktualnim temama. Nastojimo nekako pratiti ono što se u javnom prostoru događa i kako se to reflektira na našu struku, dakle u prvom redu na književnost i na jezikoslovlje. Tako da, evo, to je doista jedna manifestacija u kojoj mi ne samo da nastojimo prezentirati svoj studij, nego zapravo i sve ono čime se bavimo. Da, tako da, evo, imamo jedan krasan projekt na danima kroatistike Postani student, pa onda ovisi kako se koje godine organizira. Imali smo niz godina da nam učenici iz škola dolaze na naša predavanja, da oni vide kako to izgleda studirati. Bravo. Što je to zapravo studiranje. Ili recimo bi neki od naših studenata pripremili recimo prezentaciju o studiju ili nešto i otišli u školu opet iz prve ruke prezentirati što znači biti student, kako to izgleda na studiju kroatistike. I to su, evo, doista jedna vrlo, vrlo zanimljiva i lijepa iskustva. Da, lijepa iskustva. Zasigurno još možda za kraj, gdje i kako zainteresirani mogu doći do podataka. Znači, jel, danas što se tiče mreže, jel, naravno interneta, kako mogu, znači, doći i proučiti podatke, a koji su zainteresirani, naravno, za studij? Da, kako? U prvom redu na našoj mrežnoj stranici na Sveučilištu u Zadru pod sastavnice Odjel za kroatistiku. Ali ono što je možda našim budućim studentima i najpristupačnije, dakle, imamo svoju Facebook stranicu. Da, i tamo da, su, dakle, isto tako i svi podaci i sve novosti i, evo, nastojimo biti ažurni koliko gotovo više možemo, ali, evo, i stvarno i na našoj mrežnoj stranici dostupni su apsolutno svi podaci o studiju, od onih, dakle, temeljnih dokumenata do zanimljivosti, obavijesti, studentskim aktivnostima. Dakle, to su jako važne, tako je, da. Pa evo, doista tu nastojimo studente poticati. Dakle, i na pisanje. Imali smo nedavno krasnog studenta Vladimira Tomaša koji je tijekom studija objavio, mislim, 4 knjige. Krasno. Eto. Onda nedavno je, prošle godine isto tako, je izašao zbornik radova sa studentske konferencije. Izvrsno.
Česte su i odlasci na terenske nastave, recimo baš je prije nekih mjesec dana profesorica Divna Mrdež Antonina jednu skupinu studenata vodila sa sobom u Zagreb na kolokvij o digitalizaciji i stare hrvatske književnosti. Ili su prije dva mjeseca bili u posjetu u samostanu Visovac i slično. Krasno. Tako da... Malo terenske nastave. I toga, dakle, kad sam ona na početku rekla da su upisali najljepši studij, doista iza toga stojim. Jer osim ako vole čitati, a čitanje je nešto što čovjeka ne obogaćuje, mislim da nema većeg bogatstva nego tog poniranja. I čuva um i u starijim godinama, ne samo u mladim. Tako je, i dakle tog poniranja i u samog sebe i u cijeli kozmos, da asociram Ujevića, da i ta jedna dinamika stalnih aktivnosti, da je to doista nešto što ih ne samo obrazuje, nego i odgaja za sutra kada sami budu učitelji. Lijepo rečeno. Eto, mislim da ste dovoljno dobrih razloga za upisivanje kroatistike danas nam u današnjoj emisiji naveli. Hvala vam. Hvala vama. Hvala lijepa na ovim zanimljivim informacijama i nastavite na ovako lijep način i čuvati naš hrvatski jezik, proizvoditi i književnike i novinare buduće, možda i nekakve voditelje koji će dobro govoriti naš standardni hrvatski jezik. Hvala vam. Eto, hvala, ja se nadam. Da, hvala lijepa. Dragi gledatelji, vjerujem da vam je ovo bilo interesantno, zanimljivo. Znači, studij kroatistike je jedan od temelja nekadašnjeg filozofskog fakulteta, danas sveučilišta u Zadru. A sad, nakon ovih krasnih ideja budućnosti, možemo reći, naših studenata koji će jednog dana, kao što sam rekao, biti možda i književnici, novinari ili nešto drugo raditi u PR službama, znači široki izbor zanimanja je moguć, ne samo nastavnički, krenimo na povjestice, priče o povijesti našega grada.